pitanje za vas, molim vas, dignite ruku. Ko želi biti bogatiji? Ko želi, nek digne ruku, ko ne želi, ne mora. Da vidimo ruke, ruke su tu, dobro, ja bih rekao da manje više svi želimo biti bogatiji. Točno je kako bi većina ljudi željela biti bogatija, no kako to postići? Postoje tri ključna pitanja, kaže Toni Milun, koji je pred ispunjenim gledalištem Hrvatskog doma u Vukovaru održao predavanje mladima o financijskoj pismenosti. Prvo, kako zarađivati više? Drugo, kako trošiti manje, ne nužno manje nego pametnije, na one stvari koje su nam potrebne i ono što nam stvarno pruža zadovoljstvo, a da ne trošimo na nešto ono, Niti nam treba, niti nam je zadovoljstvo, nego nekako iz neke bezvezne navike. I treće, sad kad se stvori ta razlika, zarađujemo više, trošimo manje, stvori se neka razlika, a šta smo? Gdje je uložiti da što više zaradimo, a da rizik bude što manje? Znanje, ponašanje i stavovi ključna su tri dijela financijske pismenosti, podsjetio je ovaj nagrađivani hrvatski matematičar i financijski stručnjak, tvrdeći kako Hrvati nisu baš financijski najpismeniji. Ispod prosjeka smo, recimo to tako nekako, što se tiče samog znanja, tu smo ok. Znači, mi znamo izračunati kamatu, koliko ćemo mi platiti, tako odemo u minus, ali svejedno mi odemo u taj minus. To je znači ponašanje nam nije loše, odnosno loše nam je. I stavovi su nam također loši, znači živi se samo jednom. Koja mirovina, gdje ćemo mi štediti, tamo mi se provesti, da nas dobro i sve potrošiti. Jedan od najvažnijih savjeta mladima je da pronađu posao koji će im donijeti najveću zaradu, ali uz preduvjet da ga, kaže Milun, vole i imaju strast prema njemu. Ja mislim, ako radimo nešto što stvarno volimo, onda ćemo se potruditi biti što bolji u tome. Što se tiče ovako, kako trošiti pametnije, a tu postoje neka pravila. Recimo ono pravilo 24 sata da kad nam se nešto svidi u trgovini, neke cipele, slučajno prođemo pored izloga, vidimo ono neke cipele, tenisice, da sačekamo ipak 24 sata, prespavamo jer ćemo možda shvatiti da evo, možda nam ipak nisu trebale. Imamo već troje takve, ali ako i sutra stvarno želimo kupiti, onda kupimo. Kada je riječ o investiranju, trebali bi se držati pravila 50-30-20, poručuje ovaj profesor. Koji kaže da ono od primanja, pola, 50% bi trebalo ići na potrebe. Znači ono, platimo hranu, platimo režije i tako, 30% na želje, znači ćemo malo na kave, izlasci, kina i tako dalje, a 20% na ulaganje, što je jako puno. Ja mislim da ljudi kad čuju to da se prepadnu, pa sam na to promijenio. Ne moramo krenuti s 20%, krenimo sa 20 eura mjesečno. Što je, nije svima, ali većini je ipak dostupno, tako da krenemo s 20 eura, je bitnije stvoriti neku dobru naviku, nego sad inzistira da to bude neki veliki iznos. Cilj je ovakvih radionica educirati polaznike osnovama financijske pismenosti te osvijestiti mlade o važnosti svjesnog ponašanja o financijama, tvrde iz Vukovarske gradske uprave, ističući kako je grad Vukovar ponosan na ovaj događaj. Najpoznatiji hrvatski matematičar, gospodin Toni Milun, došao je u grad Vukovar, kao i što svi znamo, osoba koja je prepoznata pretežito kod najmlađe populacije, osoba koja želi najmlađu našu populaciju motivirati, naučiti ih što znači financijska pismenost, i upravo smo ga prepoznali, zbog toga smo ga doveli ovdje u grad Vukovar kako bi iz prve ruke našim najmlađima objasnio i pojasnio. Ono što smatramo u gradu Vukovaru, da ne samo u gradu Vukovaru, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj, da je financijska pismenost jedna od ključnih stvari za razvoj društva. Svi bi trebali biti svjesni svojih primanja, prihoda i rashoda kako bi odgovorno raspolagali kućnim proračunima, a samim time i svojim životima, čulo se među ostalim na radionici u Vukovaru.